Muževno se rađa iz žrtve, iz ljubavi, iz sebedarja, iz potrebe muškarca da zaštiti svoje bližnje, da zaštiti svoje prijatelje, svoju obitelj, svoju suprugu, svoju djecu. Nažalost, danas je kultura života u društvu, ona nudi jednu prividnu slobodu, jednu slobodu koja se ne rađa iz ljubavi, jedna sloboda koja odgaja neodgovornost, daje taj osjećaj izbora i bijeg od odgovornosti, što zasigurno ne odgaja dječake, mladiće i muškarce za muževnost, jer nudi tu jednu slobodu bez odgovornosti. A muževnost je upravo ono suprotno, ona je baš odgovornost. Odgovornost da je spremna za žrtvu. Najbolji prikaz prave, svete muževnosti je sam Isus Krist, koji je darovao sebe samoga na križu, svoj život je položio za svakoga od nas, kako bi mi spasili svoju dušu, kako bi imali priliku za vječni život. E to je ona žrtva na koju Bog poziva svakog muškarca, da bude spreman u svakom trenutku položiti svoj život, dati sebe cijeloga i cijelog sebe, dati za svoga bližnjega, za obitelj, za svoju suprugu, za svoje prijatelje. To nije mala žrtva, ali Bog nikoga od nas nije stvorio za savršenu ugodu koju nudi, na primjer, sloboda svijeta, nego nas je stvorio za velika djela. I zato muževnost je stvorena za velika djela. Svaki muškarac je stvoren za velika djela. A kako bi uspio u tim velikim djelima, nužno je da odgaja svoju muževnost kroz sakramentalni život.